Večeras s ovog mjesta krećemo po još jednu pobjedu. Pobjedu za bolju Hrvatsku, jer je naša buduća predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, pokazala i dokazala da može, da zna i da hoće bolje za Hrvatsku. Posljednjih mjeseci gospođa Kolinda Grabar-Kitarović proputovala je tisuće i tisuće kilometara duž Lijepe naše. Na svom proputovanju učinila je bezbroj koraka. I to bezbroj koraka za gospodarski oporavak Hrvatske, za demografski oporavak Hrvatske, bezbroj koraka za prava umirovljenika, bezbroj koraka za prava i dostojanstvo hrvatskih branitelja, za prava... za prava majki, supruga i udovica, bezbroj koraka za vraćanje dostojanstvenog života svake Hrvatice i Hrvata. Bezbroj koraka za bolju Hrvatsku, bezbroj koraka za sigurnu pobjedu 11. siječnja. Snagu, energiju, ljubav i promjenu za bolju Hrvatsku, koju jedino može osigurati i donijeti ona koja može, ona koja hoće i ona koja zna. Buduća predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Večeras u ovoj dvorani, ali i dragi svi vi i Hrvatice i Hrvati, svi koji nas pratite putem televizije, televizijskog prijenosa i naše internet televizije, dobra vam večer! Večeras posebno pozdravljam sve vas koji ste došli ovdje i koji ste me tako srčano dočekali, pokazali vaše ogromno srce. Posebno pozdravljam i predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, gospodina Tomislava Karamarka. Naše prijatelje Josefa Dola i gospodina Elmara Broka. Mon cher Joseph, liebe Elma, posebno pozdravljam isto tako i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodina Dragana Čovića. Pozdravljam sve utemeljitelje Hrvatske demokratske zajednice, sve članove i simpatizere. Pozdravljam naše koalicijske partnere i zahvaljujem na potpori koju su mi pružali na pomoći u izradi programa. Hvala vam. Pozdravljam naš generalski zbor ovdje, sve branitelje u Savskoj, ali i sve branitelje diljem Hrvatske i... diljem Hrvatske i druge domovine hrvatskoga naroda Bosne i Hercegovine. Pozdravljam sve obitelji, sve udovice domovinskog rata, sve udruge proizašle iz domovinskog rata. Pozdravljam sve naše umirovljenike, sve naše građane i na posljedku, ali ne posljednje, našu dragu hrvatsku mladež.
vam još jednom svima na toj dubokoj časti koju ste mi dali, imenovavši me vašom kandidatkinjom za predsjednicu Republike Hrvatske, i odmah vam večeras s ovoga mjesta kažem, bit ću vaš glas, bit ću vaša predsjednica. Proputovala sam 30.000 km, pa možda i više, diljem Hrvatske, diljem Bosne i Hercegovine. Posjetila Hrvate u Crnoj Gori, posjetila Hrvate u Srbiji, u Vojvodini. Ovo je večeras poseban završni skup na kojem se slijevaju toliki dojmovi. Dojmovi o tome kako, nažalost, stanje u našoj Hrvatskoj domovini nije dobro. Ali isto tako, dojmovi ljubavi, vjere u Hrvatsku, vjere u narod, vjere u vas, entuzijazam i optimizam, jer kad vas vidim, svačam, znam i vjerujem da možemo i moramo bolje, i vi ste moja snaga. Čula sam, dragi prijatelji, u ova posljednja 3 mjeseca jako puno priča. Jer moj put po Hrvatskoj nije bio zato da bismo otišli u neko mjesto i fotografirali se. Kao što vidite po ovim fotografijama koje su se prikazivale, razgovarala sam s ljudima, s tisućama i tisućama ljudi, tisuća i tisuća fotografija, tisuća i tisuća stisaka ruku, tisuće i tisuće priča koje sam čula. Od naših ribara u Istri, Primorju i Dalmaciji, do naših poljoprivrednika u Slavoniji, do šumara, do malih poljoprivrednih gospodarstava, obrtnika, težaka, do naših žena, udovica, žena poduzetnica, umirovljenika, naših mladih, naših poduzetnika, malih i srednjih poduzetnika. Čula sam tisuće i tisuće priča. I ono što me ne veseli je da je život u Hrvatskoj danas, nažalost, težak. Hrvatska se nalazi u dubokoj gospodarskoj i socijalnoj krizi. Moramo pogledati istini u oči. I ova besposlena i bešćutna vlada na čelu sa Zoranom Milanovićem i njihovim podržavateljem Josipovićem. Isto tako mora pogledati istinu u oči. Neka izađu iz tih crnih limuzina i vladinog zrakoplova, neka siđu i neka pogledaju kako žive ljudi u Hrvatskoj. ...318.000 nezaposlenih, 320.000 blokiranih. Zamislite koliko hrvatskih obitelji večeras sjedi oko stola i razmišlja što će raditi sutra. Što će sutra jesti? Brojni radnici koji ne primaju plaće, umirovljenici čuje si mirovine tako male da jedva skapaju s kraj s krajem, jedva preživljavaju. Mladi koji odlaze, 20.000 ljudi otišlo iz Hrvatske ove godine. A šta nam na to kaže Ivo Josipović? Kaže, to je pravi put. 90% hrvatskih građana kaže da Hrvatska ide u krivom smjeru, a on tvrdi da je to pravi put. Ali ni sam sebe u to nije uvjerio. Jer vidjeli ste ga kako vrluda posljednjih dana, kako je počeo govoriti da su nam potrebne promjene. E pa trebaju nam potrebe, treba promjene, treba mijenjati njega i nesposobnu vladu. Svača i gospodin Josipović da to nije pravi put. Obmanjuje nas već 5 godina da ne može, su mu ovlasti ograničene. To je samo izgovor za nerad i nečinjenje. A prava ilustracija toga gdje se danas nalazi i što on misli gdje se Hrvatska nalazi, jest onaj njegov logo, onaj labirint.
To je taj put u kojem se Hrvatska našla. Sva sreća jer poznajem izlaze iz labirinta, jer sam se u životu naučila jako često izlaziti iz stranputica i labirinta i zato ćemo Hrvatsku odvesti u pravom smjeru. Dragi prijatelji, 11. siječnja krenut ćemo u dovršetak onoga što smo započeli pod prvim hrvatskim predsjednikom doktorom Franjom Tuđmanom. Povest ćemo Hrvatsku u blagostanje. Večeras vam moram ispričati i drugu stranu ove priče puta po Hrvatskoj. Osim što sam vidjela to sivilo i pesimizam i malodušje i činjenicu da 1.600.000 ljudi živi na rubu siromaštva, da 30% djece živi na rubu bijedi, ima i druga strana. A to su ove fotografije koje ste vidjeli, taj entuzijazam. Kad mi prilaze naši ribari, naši seljaci, naše starice, naše udovice, kad mi stišću ruku tako čvrsto i kažu vi ste naša nada, morate izvesti Hrvatsku iz krize. Znate li koliko to znači? I kad vidim tu nadu, taj entuzijazam, onda se i moja snaga još više povećava. I ustrajem na tome i ustrajte, molim vas i vi. Ustrajte zbog svih naših umirovljenika i naše djece koja moraju ostati ovdje. Ustrajmo zbog svih u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini i Hrvata u susjednim zemljama. Ustrajmo na tome da Hrvatsku odvedemo u bolju budućnost. Vidjeli ste možda na ekranu jednu fotografiju gdje mi jedna djevojčica u šeširu, to je bilo u Varaždinu, šapće nešto na uho. Znate što je rekla? To neću nikad zaboraviti dok sam živa. Kaže, teta Kolinda, ja se svaku večer molim Bogu da vi budete predsjednica. Možete li misliti što to znači? Koja je to obveza za ovaj narod? I kažem vam večeras, spremna sam biti vašom predsjednicom, boriti se za vas, biti vaš glas od prve sekunde svojega mandata. Bit ću među vama, među narodom, jer ja dolazim iz naroda i živim s Hrvatskom. I zato program koji sam vam ponudila za bolju Hrvatsku jest moderan program koji se temelji upravo na tom životu koji sam vam opisala. Na situaciji kako jest, ali i na vjeri u našu snagu. Vjerujem u strane investicije. Učinit ću sve što mogu da ih privučem. Ali oni koji će Hrvatsku izvesti iz krize, oni će koji će otvoriti nova radna mjesta i stvarati nove vrijednosti jesu naši ljudi, naši gospodarstvenici, naši seljaci, poljoprivrednici, ribari, naši težaci, naši branitelji, poduzetnici i svi koji se žele vratiti u aktivan život. Mi ćemo Hrvatsku izvesti iz krize. Vjerujmo u sebe.
zato taj moj program za bolju Hrvatsku ne nudi nekakve promjene Ustava, drugu republiku ili nove temelje. Mi znamo gdje živimo, ovo je Hrvatska i ovu Hrvatsku ćemo povesti u bolju budućnost. Zato taj program nudi ne nove zakone, nego dokidanje i rezanje zakona koji su nepotrebni, nepotrebnih podzakonskih akata. Nudi reviziju, odnosno novu poreznu politiku koja će jačati i snažiti gospodarstvo. Nudi odnos države koji će biti pun poštovanja prema vama. To je prva točka mojega programa, gospodarski rast i razvoj. Jer Hrvatska to može i hoće. Hrvatska ima sve preduvjete, od geografskog položaja, resursa, radnih ljudi. Jedino što ne valja jesu Josipović, Milanović i besposlana vlada. Omogućit ćemo našem poduzetništvu da diše, omogućit ćemo našim domaćim i stranim ulagačima da ulažu u Hrvatsku i moramo vratiti to povjerenje o Hrvatskoj. Hrvatska mora i bit će jedna od najrazvijenijih država u EU, kao što je to govorio još i pokojni predsjednik Tuđman. Druga je točka programa socijalna stabilnost za život dostojan čovjeka u Hrvatskoj. Ne možemo gledati ljude kako nam žive u bijedi. Ne možemo gledati umirovljenike kako imaju tako male mirovine. Ne možemo gledati kako žive sami u bijedi bez pomoći. Moramo uključiti osobe s invaliditetom u život. Moramo braniteljima omogućiti, ukoliko se žele prekvalificirati, izaći iz mirovine i vratiti se u aktivni život, da to mogu učiniti. Moramo omogućiti mladima da ostaju ovdje, da mogu dobiti posao, da mogu zasnivati obitelj. Moramo pomoći tih 320 tisuća blokiranih građana i zato ću predložiti moratorij na sve ovrhe, pogotovo za nezaposlene. Idemo brinuti o našim ljudima. Moramo brinuti o zapošljavanju i zato ću isto tako u prvom mjesecu svojega mandata organizirati jednu veliku konferenciju s domaćim i međunarodnim partnerima o zapošljavanju u Hrvatskoj, o tome kako otvarati nova radna mjesta. Idemo zaposliti Hrvatsku! Treća je točka programa nacionalna sigurnost i obrana. Ponosna sam što smo u NATO-u. To je veliko postignuće i veliki jamac sigurnosti. Ali ja kao buduća vrhovna zapovjednica Oružanih snaga Republike Hrvatske želim i pobrinuću se da naše oružane snage, naša policija budu prvi jamac naše sigurnosti, stabilnosti i najbolji jamac protiv bilo kakvog zveckanja oružjem s druge strane granice. Četvrta, vladavina prava i borba protiv korupcije, ali stvarna borba, ne političke manipulacije, ne u predizborne svrhe. Uvijek i svugdje za poštenu Hrvatsku, za poštenu državnu upravu, učinkovitu, koja će raditi, koja će rješavati vaše slučajeve, ne samo brzo i učinkovito, već i sa smješkom, jer vi to zaslužujete. I peto, međunarodni odnosi i diplomacija za međunarodni ugled Hrvatske. Nažalost, ova je vlast potrošila međunarodni ugled Hrvatske. Zatvorili su nas ovdje u svoje dvorište. Uništili vam ugled u EU onim Lex Perkovićem. Radi koga? Radi nekih koji su proganjali Hrvate diljem svijeta.
obnovit ćemo ugled s našim strateškim partnerima kao što je Njemačka. I zato, Elmare, hvala ti na potpori. I molim te, prenesi moje tople pozdrave i Helmutu Kohlu i gospođi Merkel. I hvala im na njihoj potpori. Vratit ćemo mjesto Hrvatsko koje pripada u Europskoj uniji i NATO-u. Ali isto tako, prije svega, borit ćemo se za hrvatske nacionalne interese i neka svima bude jasno da je ovo Hrvatska, a ne regija. Poticat ćemo naše susjede na putu u članstvo Europske unije i NATO-a, ko to želi. Pomagat ćemo im na tom putu. Ali nek ispune iste kriterije koja je morala ispuniti i Hrvatska. I isto tako, dosta je bilo pometanja po tepih otvorenih pitanja. Rješavat ćemo otvorena pitanja od Slovenije do Srbije, do naših nestalih, da naše obitelji konačno zaključe to poglavlje svojega života. Do granice sa Srbijom, umjetnina, granice s Crnom Gorom i Bosnom i Hercegovinom. A iznad svega, borit ću se za to da nacionalne manjine u Hrvatskoj imaju snažna prava i da se ona unapređuju. Ali ću tražiti ništa manje za Hrvate i u Srbiji i u Crnoj Gori da imaju ista prava kao i nacionalne manjine ovdje u Hrvatskoj. A u Bosni i Hercegovini stajat ćemo iza hrvatskog naroda i legitimnih predstavnika hrvatskog naroda. Svaku sekundu, na svakom koraku, podržavat ću njihove zahtjeve za uređenjem Bosne i Hercegovine da se konačno osigura konstitutivna i svaka druga jednakopravnost hrvatskog naroda na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine. To je naše pravo i naša obveza, jer mi smo jedan narod i jedno biće. I naposljetku, dragi prijatelji, kad postanem predsjednicom Republike Hrvatske, kad postanem vašom predsjednicom, vašim glasom, odmah ću početi raditi. I rad, rad i rad bit će moje načelo. I zato ću pozvati i prozvati gospodina Zorana Milanovića da sazovemo tu sjednicu vlade, da raspravimo o stanju u Hrvatskoj. Neka daju rješenja, ako ih nemaju, neka skupe svoje papire iz Banskih dvora i neka odu. Da Hrvatsku preuzmu oni koji hoće, znaju i mogu. Dosta smo gubili vrijeme pod Zoranom Milanovićem i Ivom Josipovićem, koji je samo šutio i gledao što radi besposlena vlada i u tome je sukrivac. I zato su Zoran Milanović i Ivo Josipović dva lica iste, devalvirane, potrošene kovanice i moraju otići. Pozivam sve vas večeras ovdje i sve u Hrvatskoj da se ujedinimo. Pozivam i birače gospodina Kujundžića i Sinčića i Ive Josipovića. Ne dijelim ljude ni po čemu. Obraćam se svima vama hrvatskim građanima. Želim da shvatite da nam je potreban zaokret, kao što i sami to potvrđujete, i da napravimo taj zaokret zajedno. Pozivam vas da mi se pridružite 11. siječnja za bolju, pravedniju, prosperitetniju hrvatsku domovinu. Hvala vam lijepa i živjeli!